Poštovani gledatelji, dobar dan. Emisija Nedjeljem u dva. A nema tome dugo. Par mjeseci u gostima je ovdje bio glumac Starik Filipović. Ono, za frkant, cool, lig, brz na jeziku, mozak radi 100%, kad ono... Kaže on meni negdje pet dana prije emisije. Ja ti imam tremu, pa opet zove sutradan i veli, pa nešto me šarafi ovdje u trbuhu. Ovo mi se nikad nije dogodilo. Ne mogu spavat po noći. Ljudi mi govore, nemoj ići kod njega, tko zna šta će te pitati. I tako iz dana u dan. Svaki dan se javlja i kaže ne prepoznajem sebe, ubij me trema. I što se na kraju dogodi? Emisije inače ne snimamo ranije, ali tu emisiju smo snimali dva dana ranije jer je trebala biti emitirana 1. sječnja i čekam ja Tarika i Tarik ne dođe. Nema ga. Kaže, krivo je čuo, nesporazum. A ja sam 100% siguran da je zbog treme. Uglavnom, da skratim, odgodili smo emisiju za jedan dan, Tarik je došao, na početku je imao tri minute tremu i zatim je bio odličan. A zašto vam sve ovo pričam? Pa eto da znate da i glumci imaju tremu. Današnji gost je glumac Dragan Despot, koji mi je u pozivu za nedjelju u dva rekao otprilike ne mogu vas odbiti, ali znajte da imam veliku tremu. I nadam se da ću preživjeti. Naravno da neće preživjeti. Dobar dan i dobrodošli u emisiju. Dobar dan, hvala vam lijepa što ste me zvali. A Kažu što ne sredi potres, sredi televizija. A, pa da vas malo okuražim za početak. A, a, trema je prisutna i inače u kazalištu kako se borite ili samo u televizijskim nastupima? Pa tješi me zapravo da su i mnogo veća glumačka imena od mene imali tremu i ta trema se zapravo godinama tokom bavljenja posla povećava. Zato jer je i odgovornost veća. Zapravo trema je na neki način odraz odgovornosti za riječ izgovoren. Uh -huh. Bez obzira koliko sam u početku htio da se bavim glumom iz razloga da se uh, lišim svog srama, recimo, poslije je to prelazilo u tremu. Nakon nekoliko godina pomišljao sam možda će rutina zamijeniti to stanje, međutim, uh, iz godine u godinu zapravo nastojeći vjerojatno biti što odgovorni u onome što radim. Ta trema je sve veća i veća. Prije svake predstave imam tremu. Naravno, ta trema je na granici, negdje, kako bih rekao, na rubu. Ona može prerasti i u strah, što može biti i nekreativno. Paralizirajuća? Tako je, pasivizira vas. Međutim, trema može nešto biti jako inspirirajuće. Mm -hmm. Imate neke posebne načine kako se rješavate treme ili ona nestane jednostavno u toku predstave? Ona nestane tijekom predstave, međutim, stvar je koncentracije zapravo koncentracija i ono što, znači koncentrirate se na ulogu u koju ćete igrati. A, a, a koje je zlo u televizijskim nastupima? Pa manje toga, ima Jel? nego recimo u Živom kazalištu. Aha. Prisutnost treme je manja. A recimo ovako u intervjuima televizijskim i tako pogotovo kad ide u živo. A, a u intervjuima, pogotovo kad ide u živo zapravo mi glumci osjećamo da smo puno glumački i hrabri nego privatno dakle vi iz glumački uvijek stojite iza nekog lica i imate opravdanje za to što igrate a u ime samog sebe je uvijek najteže zapravo nastupati vi imate, morate imati neki kako bih rekao u sebi koncept razmišljanja da, da i odgovarate za izgovorenu riječ da zanimljivo ovdje sam spomenuo tarika manje je poznata stvar neće se ona ljutiti ako ispričam da je, da je i bitorac Ima užasnu tremu K kad je gostovao ovdje u emisiji Čak smo se i nalazili prije, inzistirao je da se nađemo, a ah, ne bi čovjek nikad rekao, ovako kad ga gledaš u, da. u njegovim filmskim ulogama, bizno, čovjek nema nikakvu tremu kad ono. A možda i zbog prirode vaših razgovora, recimo da. mi uvijek između politike i umjetnosti na neki način biramo umjetnost, tako da smo mi tu više zaštićeni, tu smo više u skloništu nego na ovom drugom terenu. A vidjet ćemo hoćemo li danas vas izvesti na brisani prostor. A prije toga, kolegica Maja Sever pozabavila se vašom profesionalnom karijerom u šest minuta priloga, nakon priloga ovdje smo u studiju. Lijep. Jedna kolegica neki dan je na Facebooku napisala ako Ludvik Tomašević stvarno uspije ubiti blagu Antića, onda život nema smisla. Ludvig Tomašević, Dragana Despot je jedna od onih uloga koje ne samo da pamtimo sad dok je to svježe, nego ćemo sigurno pripamtiti, pričati o njima još sigurno jedno od desetljeća, ako ne i dva. Dakle, to je jedna takva uloga koja je zasjenila sve druge u toj seriji, uloga koja je zapravo bila sporedna na početku i jednostavno preuzela tu seriju. Ta snaga, taj tour de force Despotov koji on tamo pokazuje, je nekako konačno stigao kao naplata svih onih filmova koje on nije odglumio, svih onih glavnih uloga koje nije, nažalost, dobio u svojoj karijeri i sada je napokon zasio na truk. Snaga, sigurnost, moć. Neka vide da nas ima. Za scenarista serije novine Ivicu Đikića nije bilo dvojbe. Jedini oko koga je Ivica na neki način bio gotovo pa rezolutan je, je bio Dragan, jer je on rekao da cijelo vrijeme dok je pisao tog lika da je vidio Draganovo lice ovaj, pred sobom. Dragan Despot u rodnom Mostaru prvo je završio dvije godine ekonomskog fakulteta, ali je 77. upisao Akademiju dramske umjetnosti u Zagrebu. Žamor zamrije. Izađoh na scenu veliki glumac, spreman na velike rizike, spreman na i velike i male uloge, o tome govori da je doista veliki glumac. Prvi profesionalni angažman dobio je u dječjem kazalištu Trešnja, zatim u komediji. Pa važna predstava na Dubrovačkim ljetnim igrama. To je bio lajart u Šekspirovom Hamletu u režiji Iržija Mencela od 83. člani ansambla drame HNK u Zagrebu. Zapravo, glumac je iznimno težak posao i doista se divim svima onima koji svojim interpretativnim mogućnostima mogu nam zapravo predočiti različite likove, različiti repertoar u luku, kažem, od onih epizodnih do onih velikih, u luku od onih klasičnih kao što despozna zna sjajno interpretirati Krležu i jedan od najboljih trenutačno interpretatora Krleže, pa kažem do nekih epizodnih roditelja u drami Tri zime Tene Štivićić. Krležin roman na rubu pameti dramaturski obradio i odigrao više od 150 puta u vlastitoj režiji, gostujući po cijeloj Hrvatskoj. Sjećam se kad mi Arsene Dedić pričao s kojim ponosom sklada ne za Krležu, nego za despota. I to mi je pokazalo koliko je Dedić cijenio despota i kako despot koji cijeni krleža obojica su naravno ovaj, krleđine na neki način učenici, šta on zapravo daje van. Treba despota vidjeti u živo i osjetiti tu energiju i tu snagu i zaista onda doživite jedno iskustvo koje je gotovo religijsko. Za predstavu na rubu pameti primio je brojne nagrade. I to još, bez političke sjenke, uzor građani, uzor trudbeni, čovjek supružnik koji nije spao nikada niskim osim sa svojom Ono što je njegova najveća prednost je to, i privatno kad s njim razgovarate, to je čovjek metafizike. Vi kad s njim sjednete, on vas odvede kroz neki portal u neke svijetove, gotovo bi rekao transcendentalne. Dakle, on živi glumu, on živi napisanu riječ, ali on je sam beskreno darovit. Jako puno ljudi ne može taj kapacitet uopće shvatiti. I onda ne znaju kako to uklopiti u svoje često krajnje površne, banalne i kreativno impotentne stilne scenarije. Zato on nije dobio uloge u hrvatskim filmovima ono oko ono oko koliko ih, je, koliko ih je zaslužio. Bože moj, pa ja ništa nisam postigao. Koga vraga ja to radim? ja sam se tu s konjima za 28 dolara. Za uloge u kazališnim predstavama teško je nabrojiti nagrade. 2015. dobio je status nacionalnog prvaka drame HNK, a 2016. ulogu nacionalnog negativca Ludviga Tomaševića. I ono što je, mislim, što je neobično kod Dragana, on je u, u stvarnom životu i on toliko, toliko različit od, od lika Ludviga Tomaševića. On je jedan lag ja bih rekao gotovo plah čovjek koji je toliko miran, nekonfliktan, ugodan u komunikaciji, tih. Jedna, jedan veliki broj glumaca voli svjetla pozornice i u javnosti, onda kad, kad, kad nisu ovaj, na daskama, Dragan je... U upravo suprotno od toga. On. Obiteljski čovjek u dugogodišnjem braku s kolegicom Anjem Šovagović-Despot. To nije bila ljubav na prvi pogled, nego je to bila ljubav na prvi poljubac. Ja sam tvoj ne i tvoj da. Tvoje kako, gdje i što. Dragan Despot cijeli se život držao podalje od reflektora, izvan pozornice. Nakon potresa u Zagrebu odlučio je otvoriti Facebook profil i poručio U ovom trenutku ne zanimaju me rasprave osmuđene politikanstvom, suetama, interesima, špekulacijama. Sada nam treba isto što je i s ovim nesretnim virusom. Osnovati stožer kako bismo se suprotstavili nevolje u kojoj smo se zatekli, odnosno stožer koji bi ljudima koji su u potresu ostali bez svojih domova hitno omogućio adekvatan i dostojan ja samo mislim da nije pravedno da svi mi dobivamo da po pički sa svih strana, a da ti cijelo vrijeme prolaziš na to. Poštovani gledatelji, evo na svoj emisiji Nedjeljem u dva vidjeli ste uh, prilog o gostu današnje emisije Glumcu Draganu Despotu. Uh, nakon potresa, uh, kao što kaže kolegica Sever, uh, otvorili ste Facebook. <laughs> Profil? Da. A, a, potres? Otvorio sam Facebook, zapravo čitav život bježim od tih društvenih mreža, zapravo izbjegavam i intervjue i svake vrste javnih nastupa, ono, pokušavajući sve ono što mislim izgovoriti preko uloge koju igram. Otvorio sam Facebook da vidim kako što se događa sa drugim ljudima, da budem dio te društvene sredine u kojoj se događa ta katastrofa ili i ta nevolja koja nas je sve skupa zadesila. E, htio sam vidjeti da li taj srušeni naš grad doživljavaju na isti način kao što ja to doživljavam. Da li im je srce puklo ili još uvijek imaju neku nadu za sve to. Tako da, s jedne strane, zapravo u prvi moment tražio sam pomoć ljudi da spasim na neki način krhotine svog života. Da izvučem te stvari iz stana u koji možda sutra neću moći ući. Tako da sam u tom trenutku zapravo, to je bio glavni razlog zašto sam se prvo javio, pa su mi došli ljudi, Došlo, došli, su mi, došli su mi branitelji Vukovara, njih desetorica, 202. i 145. brigada, oni su mi pomogli da snesem te stvari, da, da, da ih izvedem iz stana u neki sigurni prostor, jer mislio sam, ko znao, ću li sutra moći uopće se vratiti u taj stan s te strane nemam riječi zahvalnosti tim ljudima i to je bio glavni razlog zašto sam se javio poslije sam razmišljao i logika me negdje dovela a i u razgovoru sa mojim prijateljem jerkom rošinom koji je arhitekt ne s kojim imam jedan ljudski emotivni odnos na nekoj pravoj osnovi došao sam do logičkog zaključka a logika nikad nije što bi rekao krleža nepouzdan vodič da ono po uzoru na ovaj uspješni stožer za virus za borbu protiv koronavirusa, zašto ne bismo razmišljali o sličnom načinu stožera za borbu, za brzu sanaciju Grada Zagreba odnosno za, za brzu sanaciju onih, onih ljudi kako bih rekao, koji su, domova koji su ostali bez sigurno, ljudi koji su ostali bez sigurnog krova nad glavom. Pa mislio sam, nije to ni, ni stvar apela, ni stvar sugeriranja, nego razmišljao sam, velim, logički, ne, filoz, bez ikakve filozofije, da bi bilo prevashodno i primarno, čini mi se, brinuti se ovog trenutka o ljudima koji su ostali bez sigurno krova nad glavom koji na neki način žive u nekim privremenim prostorima koji su svoj život odgodili, ostavili ga u tim razrušenim šutama doma. Jeste zadovoljni reakcijom nakon, nakon tog apela da tako kažem? Pa jesam, jesam. Mislim ja sam zadovoljan reakcijom i ljudi koji su reagirali na, na pravi način. Mislim kako bi rekao, kad, kad imate nevolju onda vam je lakše kad vidite da i drugi ljudi slično razmišljaju da i njima nije teško. Mislim ima i ljudi koji se vole je hraniti tuđim nesrećama, ne shvaćajući da je ta tuđa nesreća zapravo i njihova vlastita. Ali osjetio sam među ljudima jednu vrstu solidarnosti, neku vrstu sučuti, neku vrstu samaritanstva koja mi je, čini mi se danas, jako neophodna u našem društvu. Kako reagirate na one koji su vaš apel shvatili, ja ću sada se poslužiti vokabularom kojim se oni služe, i u najavi ove emisije, bilo je dosta onih, Bajdeve, ja sam to i očekivao otprilike znam kako funkcioniraju društvene mreže, najčešće se javljaju oni koji su najčešće dakle. i imaju drukčih situacija koji su zloradi koji kažu ovako, despot šta nastupit će na televiziji sada da bi žicao stan. pa nema li on i Anja, nemaju li novaca da si a, obnove a, stan koji im je razršen u potresu. A, mnogo je bilo takvih, takvih primjedbi. Ovdje ste u prilici eto, reći nešto i o tome. Pa zapravo ne znam je li potrebno, kako bih rekao, objašnjavati ljudima koji vas ne poznaju. Ljudi su skloni povjerovati da nekoga znaju misleći da su ga vidjeli u nekoj ulozi, mislim. Ja nemam, mislim, glupo mi je govor da nemam novce da bi kupio stan, glupo mi je govor da nemam auto, da nikad nisam mogao imati Mislim, to mi je glupo i ne žalim se. Me, ja sam sretan bio i sa time. Ja samo znam da sve što sam zaradio u životu, a to nije neki veliki novac, to svi znaju u koji se bave i televizijom i kazalištem, uložio sam u taj svoj stan zapravo, kao i većina vjerujem, ostalih ljudi. A propos ovoga što govorite, ovdje sam izdvojio jedan komentar koji kaže ovako. Nakon što sam vidio njegovu sliku u novinama, uz tekst kako mu je stan razrušen, nakon potresa na tren sam pomislio, e, neka mu je srušen. I sad zaključak, eto, toliko je fenomenalno odigrao lik Tomaševića. Pa zapravo kompliment. Ovo je kompliment, da. Ovo je kompliment, da. ali da se zadržimo još minutu na tome. Evo, ja ću ovdje na neki način ipak biti i vaš advokat, ako mogu tako se izraziti. Naime, vi ste u tom apelu tražili da se pomogne ljudima koji trenutačno ne mogu živjeti u stanovima jer su doslovce razrušeni. Dakle, ne da vam se da nešto nego da vam se pomogne adekvatnim smještajima ako sam dobro shvatio. Tako ja mislim da je primarno da, je, da, da treba hitno zapravo se pobrinuti za sigurne zamjenske krovove nad glavom ljudi koji su ostali bez sigurnog krova nad glavom. Dakle, to je stvar koja koja se može ticati jedino politike. Dakle, mi nemamo te instrumente, mi nemamo tu moć, nemamo ta materijalna sredstva da bismo mi mogli raditi mimo inženjera, mimo statičara, mimo struke, mi, mi, mimo arhitekata. Mislim, to je... Ja ne znam, ovaj... Mi smo ovaj, bili u situaciji da zovemo razno razne statičare. Meni je bilo objašnjeno da je opasno zapravo i penjati se gore. Ali mi smo se opet penjali, kako bih rekao, uzimali te krhotine i nosili ih na neka sigurna mjesta. I zato mislim da je primarno, čini mi se, pobrinut se za ljude koji su ovog trena bez krova nad glavom, koji su negdje privremeno. A... I to je, a, a ono što dolazi poslije toga i što je stvari zakona, a i vremena, a mislim da će to trajati desetljećima, to je stvar struke. Dakle, struka... Struka je vjerojatno riječ koju ću najviše spominjati u ovoj emisiji. Jer mi smo tu nemoćni. Mi tu ne možemo ništa. Dakle, nemamo mi ta sredstva i instrumente koje može imati država ili grad. Ili... E, da, kad pominjete grad, grad će vam reći ponudili smo svima smještaj u studenskom domu koji u ovom trenutku ne mogu živjeti u svojim stanovima. Tako je. Tako je, no pitan se koji je to život u studentskom domu, u ovoj situaciji borbe protiv koronavirusa. E, koja je to vrsta poremećenog života? Kako ti ljudi razmišljaju? Ja su osjećan s njima i mene su zvali isto u Cvjetno naselje i ja im se na tome zahvaljujem. Ja sam slučajno imao mogućnost da me pola sata nakon potresa prijatelj nazvao i ponudio mi svoj stan ovaj, na raspolaganje dok se ne snađe. A i sada ste u tom stanu? I sada sam u tome stanu, tako je. A, jel se što radi po tom pitanju A, mislim ja vas pitam jer znam odgovor da A, vi ste apelirali da se napravi nekakav stožer koji bi pomogao ljudima međutim pa ja mislim da je potres zapravo u ovoj situaciji borbe protiv koronavirusa sve nas zatekao nitko nije očekivao taj potres nitko nije, nitko nije mogao utjecati na taj potres nitko nije kriv zbog tog potresa i glupo je okrivljavati bilo koga mislim možemo okrivljavati ali to se ne usudimo, dragoga Boga. Dakle, to je neka viša sila i tu je jedna, kako bi rekao, jedna, kad je u pitanju viša sila, onda, onda je u pitanju neka druga vrsta i demokracije. Dakle, ja nemam pravo suditi o tome koliko je moj stan oštećen, niti znam ni koliko je oštećen, da li će ja moći sutra u sel, da li će se to rušiti ili sanirati, na koji način će Uglavnom se... Uglavnom sad je pod crvenom oznakom. Dakle... Uglavnom sad je pod crvenom oznakom, tako je. A što mislite o prijedlogu? Grad kaže imamo trenutačno 44 stana slobodna, međutim to je puno premalo za onoliko ljudi koliko, koliko u ovom trenutku u Zagrebu traži stan. Što mislite možda u prijedlogu da da se svim ljudima koji su ostali bez stana, da, da recimo država ili grad na neki način nađe novca da osigura adekatan smještaj plaćanjem najamnine. Pa Mislim, sve jedno. Samo je bitno, kako bih rekao, da se nađe sigurno stambeni, stambeni prostor za te ljude. Vidjeli ste i prije tri, četiri dana kad je bio potres, svi oni koji su promijenili crvene oznake pa vratili žute da bi mogli biti privremeno su se opet upitali što se događa. Dakle, nije bitan, kako bih rekao, ovog trenutka samo stambeni smještaj, nego je siguran stambeni smještaj gdje se ljudi mogu osjećati zapravo kao ljudi, da na neki način mogu dostojanstveno nastaviti ili pokušati nastaviti živjeti. Kako je psihički na vas utjecao taj potres? Jer vam se glumi? Da... Ne glumi mi se. Zaboravio sam da sam gluma zapravo. Jako se teško koncentrirati. ono, Osjećate da ste u nekom misa onom drijemežu, da buljeći u tuđe zidove u vama se ne događa ništa kreativno. Nemate potrebu ni za ovaj ni za čitanjem ni za gledanjem sve se svodi na ono zadovoljavanje tjelesnih probitaka kako bih rekao vi ste, ajmo tako reći, još u dobroj poziciji, ali imate stalan angažman u, u HNK-u, što su ljudima koji, koji su je. slobodni umjetnici, tako slobodni je. glumci, ne samo glumci umjetnici, nego Inače, da, što želim reći, imate jako relativno siguran situacija. izvor prihoda. Tako je, jako je teška situacija za nezavisne umjetnike mm -hmm. u današnjem trenutku. Mislim, zapravo za sve, jer ni nama isto nije omogućeno na ovaj način da možemo raditi sutra ili ko zna kad ćemo početi raditi. Dakle, osim toga, i kazalište Gavela je skoro srušeno i neupotrebljivo, i komedija. HNK je ostao, vjerojatno, zahvaljujući, ostao čita, zahvaljujući da. gradnji bečkih arhitekata Helmera i Felnera, koji su se gradili ili nakon onog potresa 1880. I ako ćemo tražiti krivce, možda sam malo skrenuo s teme, ali evo kad sam već kod bečkih arhitekata, dakle koji su to gradili poslije potresa, u ono vrijeme, ako ćemo nekoga optuživati ili kriviti, nije se razmišljalo, dakle, poslije potresa 80. o protupotresnoj obnovi grada. A poslije sve ostalo se dogodilo što se dogodilo. Ne? A što se tiče umjetnika, mislim, nisu vremena, nažalost, ova kako bih rekao, pogotovo za takve djelatnosti koje ne nose profit povoljna. I bojim se, bojim se za našu profesiju u budućnosti zapravo. A pogotovo, recimo, za ljude koji nemaju nikakva primanja. Ja sam, ono, razmišljajući došao do toga da, da mi svi koji radimo i koji imamo plaću da se odreknemo, odreknemo nekog postotka ili da dajemo ljudima koji su, koji na isti način vole svoj posao, a nisu zaposleni kao mi. A, ovdje u prilogu Vidjeli smo na samom početku priloga konstataciju kako prelazim na novine. Dakle, prelazim na seriju koja ide na HTV u vrlo uspješna u kojoj glumite i gdje jedna žena kaže kako ako vaš lik ubije jednog drugog lika za one koji ne znaju blagu, da život više neće imati nikakvog smisla. Prepoznaju li vas sad kao Ludviga Tomaševića ljudi je, ajde da, da, da vas pitam, jel to šta mislite, imate koliko, 64 godine, je to vaša televizijska uloga života? Pa ne mogu reći da je televizijska uloga života, ali to je jedan od najljepših poslova zapravo koje sam radio. Mislim, to je jedan uh, zahvalan scenaristički predložak kojeg sam dobio, to je radio drugi plan sa Mio dragom silom i Nebojšom Tarabom, dakle, s te strane osjetio sam da Razmišljajući o tom liku mogu posegnuti za nekim pređačnim stvarima o kojima sam razmišljao, čitao ili gledao ili igrao. Uh -huh. Tako da, a pogotovo u toj ekipi gdje sam imao i redatelja Dalibora Matanića s kojim sam uspostavio jedan odnos uzajamnog povjerenja koji je na, na setu, ne samo prema meni, nego prema svim ostalima iskazivao jednu ljubav koja vas je oslobađala i duhom i slobodom izraza. Imao sam osjećaj da mogu raditi bilo što a gard negdje, zapravo ja to vel zovem gard, preko kojeg sam stvarao ulogu, našao sam zapravo u svim onim kraljevima iz Šekspira koje sam igrao tijekom života, a naigrao sam ih se. Da, vaš lik je brutalan i zao i to je nekako gradiralo. To je gradiralo, ali pritom sam nastio da, da to lice zapravo na neki način bude i simpatično. Uh -huh. Kao recimo, tu mi je uzor bio zapravo Šekspirov Richard III, koji da bi došao, ne prezanio čega da bi došao do vlasti, moći ubija i svoje bližnje i, i sve što, što mu se ispriječi na putu, a pritom je, pritom je simpatičan, pritom je publika na njegovoj strani. Evo, sam u tu ulogu, kako je rekao, jednog monstruoznog i odvratnog tipa, da bude simpatično odvratan. Je vam neko prišao na cesti i rekao da bi glasao za vas? Da, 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 masovno. Da? Čak su mi predlagali da se predložim za predsjednika države. je to u ljudima? Jer vi u, u principu tu gumete negativca. Ma da, ali ljudima postoji ta neka mračna sila koja ih vuče dolje stalno. A? To ja mislim zapravo. I ono, vole vidjeti to. To je nevjerojatno zapravo. Pa evo i ova serija, malo prije smo spomenuli Breaking Bad, isto govori o negativnim tipovima, ali svi smo navijali za njih. A? Dakle, pitanje je samo na koji način branite to lice. Dakle, ako ga vi branite svim svojim bićem, emocijom i energijom i strašću, onda publika to primjećuje, pa i na vašoj strani. Dakle, oni zapravo ocjenjuju više vaš način na koji to igrate nego sami sadržaj lice. Mhm. Znači, mogu, dakle, ljudi ipak mogu napraviti odmak od fikcije i fakcije. Naravno, jer stvar je pojedinačna, kako bi rekao kako, kako netko to konkretizira u svojoj mašti. Dakle, vi na različite ljude različito djelujete, Svak ima različitu maštu, što bismo rekli mašta nije, mašta. I onda konkretizirajući te stvari na različit način, vi različito i shvaćate i to je bogatstvo umjetnosti da vi ljepotu prepoznajete na jedan način, a ja ću tu istu ljepotu prepoznati na drugi način. Znači tu umjetnost pruža mogućnost različitih dojmova, ali je bitan dojam dojam. Rekli ste mi ovdje u uvodu emisije da, da ćemo balansirati malo između umjetnosti i politike. Evo sad malo prelazimo, ajmo ja reći da je ovdje umjetnost, sad malo prelazimo ovdje na politiku, jer mora političar biti takav kao što je Ludvik Tomašević, brutalan i zao. Pa u Ludvigu Tomaševiću zapravo su, saž, su to, to je, koncentrirane su sve negativnosti svih političara. Dakle, te, teško je to vezati za jednog političara ili osim toga, kako bih rekao, dramaturške nije zahvalno vezati se za neko lice da, iz stvarnosti. To je, to je glumcu ili umjetniku nezanimljivo. Dakle, radije ću potražiti inspiraciju u, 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 u kao što sam je našao, recimo, i igrajući Stanleya Kovalskog u, u, u tramvaju zvan Žulja, Dakle, to je kao Stanley Kovalski koji je ušao u politiku. Dakle, lice koje ima taj, tu vrstu bahatosti i prema ženama, i prema ljudima oko sebe, i tu neku samoljubivost u sebi, samo ga prebaciš u jedan drugi kontekst i on funkcionira. Dakle, velim, razmišljao sam više o, o, o klasičnoj literaturi nego, nego o stvarnom životu koji nije neka zanimljiva dramaturgija. Dnevna politika nije, nije zanimljiva dramaturgija. Kao što i ova situacija, recimo, sa, imate potres, imate koronavirus i počne snijeg padati. To da vidite u jednom filmu, rekli biste da je neuvjerljivo. Da. To je loša dramaturgija, ali u životu je to, to se dogodilo. Apropo dosadnog života, sjećam se da je Uh, stari Kostelić, Ante Kostelić jednom rekao da je uh, ovaj, život neka dosadna rutina ponavljanja uh, i da u principu tu nema nekakvih velikih bljeskova koji se ponekad dogode, ali da iz dana Točno. u dan je... Točno. Zato je, kako je rekao glumcima, odnosno umjetnicima, uh, je, kako bi rekao, oni imaju to sklonište i izazov da mogu pobjeći u tu jednu vrstu i realnosti od tog nekog stvarnog, realnog, dosadnog života. U toj seriji oni koji su vam pomogli pobjeći su i Đikić i Matanić koje ste ovdje spomenuli. E sad, oni su percipirani kao ljevičari u javnosti, a vi kao osoba koja je, ajmo tako reći, sklonija desnici. Suradnja u seriji je bila dobra. Ma pa nema to veze, kako bih rekao. Ja ne, ne, ne dijelim ljude na taj način. Pa i možete reći da je Krleža Ljevičar, ali za mene je Krleža više od toga. Ja ni Matanića nisam smatrao Ljevičarom, nego više od toga. Dakle, ja ni... Ja čak ni Hantke nisam smatrao pristalicom velikosrpske politike, mm -hmm. nego autorom Kaspara. Dakle meni je to za mene te za mene te podjele su deplasirane recimo. Tako Dobro. da to nije smetalo meni da se da se da me krleža zaokupi kao recimo ljevičar mislim jer uh, zato jer zapravo u principu svega toga podjela na te strane zapravo negdje ide iz neke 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 primitivnosti kako bi rekao. Mm -hmm. Za mene više je više to stvar primitivnosti nego podjele. Mm -hmm a jeste li si sa... vi ste zazirali da tako kažem od, od politike ali u nekim situacijama ste e, naglasili otprilike što razmišljate o kojoj političkoj temi je li vam danas krivo što ste recimo ne znam tomislavu karamarku davali potporu svoje dobro pa ja sam Karamarku davao potporu u onom trenutku kad je moja Anja trebala postati ministrica kulture, kada je bila u situaciji da se, da se pozabavi općim problemom hrvatske kulture. A za opće dobro Hrvatske i Zagreba uvijek smo bili spremni glumački se angažirati. Dakle, niti ona bila ikad u stranci, niti sam ja ikad bio u stranci, niti, niti sam ovaj pripadao ikome. Uvijek mi je bila draža varijanta sam, biti sam. I Krleža sam veli osamljenost, još uvijek nije dokaz da čovjek nema pravo. I ta pozicija mi je bila lagodna, koliko je god bila i teška. Ali to je pozicija koja vam omogućuje jedan miran san. Kažete da, dobro, Anja na kraju nije postala ministrica kulture. Jeste li supruzi na neki način vraćali možda neku, neku uslugu, a ja vas sad to pitam, 2006. kad ste postali ravnatelj drame HNK je Lanja tu nešto pomogla kod Ane Lederer tada? Pa nije, nije zapravo ništa, jer nije ovaj, tu sam ja, to je... Ja sam došao u situaciju da sam mimo svoje volje zapravo postao ravnatelj na zamolbu tada moje prijateljice Ane Lederer i misleći u situaciji i gledajući kolege oko sebe koji, koji, se, koji mi se nisu učinili baš sretni zbog situacije u kojoj se kala, kazalište nalazi, a ja sam bio zadovoljan svojom situacijom i mislio sam idem se posvetiti i svoju energiju usmjeriti na, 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 na kolege. I to je bio jedini razlog zašto sam ja evo i na silu pristao zapravo biti, biti ravnatelj. Iako nisam za to, po mom mišljenju, jer ja sam eh, previše me zanima bivanje na sceni i biti na sceni da bih mogao bilo što drugo raditi. A kolega ivica prtenjača bit će nam uvod za priču o Krliži. traje tri minute njegov osvrt nakon toga ovdje smo pričamo o na rubu pameti i o ostalim temama ima i dosta koje su još ostale Hrvatska ima mnogo pisaca, u oba društva skoro tisuću. Još barem pet tisuća onih koje zovemo amaterima. I sve to na nas oko dvije, tri tisuće čitatelja. Toliko naime prodajemo takozvanih hit knjiga. Ali imamo u našoj povijesti i jednoga krležu. On je naš najveći nepročitani pisac. Dovoljno se sjetiti e, njegovih knjiga i mjesta na kojima one sada po raznim knjižnicama leže. Njegova ostavština je intelektualno svemoćna, gotovo začuđujuće velika s obzirom na veličinu naše kulture. A naš odnos prema Krleži počesto je i licemjeran. Pustimo to. Prije skoro 20 godina naš današnji gost odlučio je krenuti na kraj pameti. I to zajedno s Krležom. U svojoj glasovitoj monodrami izgovara nekoliko monumentalnih Krležinih likova. Onda je svoj glas svakome pojedinačno, ali govori i glasom koji lako možemo razumjeti i danas. Krleža je aktualan. Njegova je rečenica gibka i ima snagu malja. Ona pogađa usprkos svoj površnosti i gluposti u koju smo uronjeni, možda najviše preko interneta i društvenih mreža. Domaćinski živi vječno. Da parafraziram jedan splitski navijački poklik. Pitanje koje se samo nameće, zašto ne učimo iz krleže? Nije li to glupo? Jest. A onda i ono važnije pitanje, pogotovo važnije za ovu emisiju, za našega gosta. On je, između svega ostaloga, i hodač. Sretao sam ga često na lijepoj preradovićevoj premda se ne poznajemo, pozdravili bismo se, a onda bi svako krenuo dalje za svojom misli ili rečenicom. U tom njegovom samotnom hodanju uvijek sam prepoznavao potrebu da slobodno misli, da se zbraja ili oduzima, da se cijelo vrijeme osjeća živim. Jer glumac postoji samo ako je živ. I uvijek sam se pitao što osjeća čovjek kojem je na rubu pameti toliko važna knjiga da je posvetio dobar dio vlastitog života. Što osjeća dok hoda Zagrebom koji je česta krležina pozornica. I najvažnije, što osjeća dok se približava cvjetnom trgu na kojem je na terasama sjedila i uvijek će sjediti naša elita, naši domaćinski, tajkuni i kriminalci kojima se kao narod tako neobično divimo. Uh, evo ga. Baš lijepo. Da, Zagreb, uh, despot, cvjetni trg. Pa to je moje susjedstvo. Dakle, i odlazak do placa ide preko cvjetnog mm -hmm. trga. To je, je, je moj dom. Tu sam doma. Krleža nije slučajno odabran nije slučajno odabran. On je proizašao iz jedne moje situacije. Dakle, kao profesor sa studentima sam se često bavio krležnim tekstovima. Najviše sam radio sa studentima dok sam radio kao profesor Šekspira i krlež. I zapravo prisjetio sam se i prije toga, recimo, kad sam došao u Zagreb, jedinu knjigu koju sam poklonio samome sebi, to je bila knjiga Balade Petrice Kerempuha. Dakle, knjiga koju nisam mogao razumijeti ja koji sam došao iz Mostara na pravi način jer je to krležen kajkavski jezik. Međutim, preko govorenja tih balada svojih profesora Lonze i Crnkovića osjetio sam svu ljepotu koju nisam mogao sebe objasniti. Osjetio sam jednu glazbu koja me na neki način privukla i preko toga sam dublje ušao u krležu. I baveći se tijekom godina upravo tim romanom koji je za mene najbolji roman po meni u Hrvata, uz Marinkovićev Kiklop. Uh, jednog trenutka neke moje mog nezadovoljstva kazališnom situacijom, ono, osjetio sam da me ta knjiga gleda sa police. Ja sam je uzeo i počeo raditi. Jer su me misli iz te knjige i, i rečenice uh, odjekivale prije toga u meni godinama. I nisam znao zašto mi to nikako ne ide iz glave. I osjetio sam neki poziv koji nisam mogu objasniti da to moram na Koja rečenica, na primjer? Pa evo, ima ih puno. Recimo, ova jedna koju sam već rekao, da osamljenost još uvijek nije dokaz da čovjek nema pravo. Politika koja nije osnovana na najosnovnijem ljudskom moralu nema svoj rezon I nijedan politički program koji nije sazdan na moralnim premisama nema nikakvog progresivnog smisla. Zlo je u tome što je u ljudima otupjela moralna smijonost da reagiraju onako kako bi po čistom nagonu trebalo reagirati. Ljudski. I puno ima takvih nekih intelektualnih, analitičkih situacija, puno sjetne, lirične uh, ironije, uh, puno uh, pripovjedačkog, neupravnog govora, ta kičenost njegova barokna, te rečenice koju je trebalo obuzdati i ukrotiti na neki način. A ja sam je htio i uzvisiti i pokazati važnost živo izgovorene krležne rečenice. Ljudska I, glupost ga zanima. I ljudska glupost, naravno koja je svemirska pojava i možda nađemo lijeka za koronavirus odnosno sigurno ćemo ga naći ali za ljudsku glupost nećemo nikada i to je dakle najtvrdokornija ljudska osobina i krleža govori o tome da zapravo izvor zla nije u zlim ljudima nego je to odraz njihove gluposti tako da i ti zli ljudi koji se pojavljuju pojavlju se u nekom na neki način u nekom kontekstu vremena zbog nekih situacija zbog nekih kako bi rekao slučajno stečenih prividnih moći jer Kao glupost, domaćinski, da. tako je glupost nije dakle manjak intelekta vidite sveučilišne profesore koji imaju ljudsku glupost kako bi rekao i zapravo ljudska kleža govori da i ljudskom glupošću opravdava sve ali on isto veli ljudsku glupost treba i opraštati na neki način ljude zapravo treba voljeti nećete mi danas ovdje reći ako vas pitam kod koga imenom i prezimenom danas primjećujete ljudsku glupost pa na svakom koraku zapravo. Bez toga čovjek ne može, kako bi rekao. Krleža isto veli, opet se posluži krležom. Krleža veli, s ljudima zajedno smrdi, ali je toplo. Svi mi vrlo dobro znamo kako to stoji pod tuđim repom, ali bez tog njuškanja ne može se živjeti. I to je tako. Dakle, ova situacija socijalne distance zapravo je nešto protiv toga i moram priznati da meni to odgovara. E, Os, odgovara vam socijalna distanca? Odgovara da? Zapravo. Kako to? Pa, ka... Vi ste introvert? Ne, ne nego imam osjećaj da sam zaštićeni, da mogu, kako bih rekao, kontrolirati tu situaciju, da je mogu dozirati, da mogu njome upravljati, da mogu se pozvati na neku samodisciplinu i čak i odgovornost. Uh, Igor Mandić je imao jednu kolumnu na portalu Lupiga apropo uh, samoizolacije i toga kako mu uopće nije krivo ovaj, što ne mora biti među ljudima, a tu je citirao jednog matematičara iz 17. stoljeća, od kaže, od njega sam naučio veli da sva nesreća ljudi proizlazi samo iz jednog. To jest iz toga što ne znaju ostati u miru, to jest u svojoj sobi. Mnogi bi trebali da, ostati u svojoj sobi. Ali, ali a, da vas ipak pitam, spominjali ste a, ovdje, odnosno ja sam rekao da vas neću sad dovoditi u neugodnu situaciju da mi kažete da taj taj jer je kao tu glupost, ali možda možete biti samokritični kada i u kojim situacijama je dragan despot a, a, bio glup svjesno ne nesvjesno svi ispadamo ponekad ne? pa možda najviše u odnosu recimo spram svoje obitelji recimo kad nešto morate učiniti glupo da biste nešto postigli recimo mm -hmm. Teško mi je sad razmišljati na taj način. Jel ovo sa Karamarkom bilo? Ja, ja se opet vraćam. Jel to bio glup potez? Pa, podržati ga samo zbog žene. Kako bih rekao? Pa zapravo da. Je. Je. Ali kako bih rekao, meni je važnija žena od Marka i Karamarka, ne? Mislim, ja ću za ženu sve napraviti. Mislim meni nije bitno za na koje, kako bih rekao, i za svoju djecu ću sve napraviti. Vjerojatno kao i vi. Tako ne. da ja nisam tu razmišljao o političkoj stranci ili nego sam razmišljao nečem drugom. A Nešovagović je alfa ženka. Bilo mi je ovdje u gostima, ali eto, pitam vas kao kao, ne znam, jeste vi alfa mužak ili niste, ali... Ona... Ja sam feminist. Ne znam da li sam alfa mužak, ali ja sam, za, ja sam feminist. Dakle, ja poštujem ženu, žena je ono, žena je na pjedastalu za mene u svim varijantama i svim situacijama. Uh -huh. I žena je majka i žena je ono koja je, kako bih rekao, specijalna vrsta. I mislim, nažalost, to spominjem i zbog toga što je zapravo žena i u našem poslu, a i na ostalim područjima života zapravo po meni diskriminirana. I zato, I zato imam potrebu zapravo da dižem žene više nego možda čak i što zaslužuju. To je stvar odgoja, tradicije, kraja iz kojeg dolazite ili promišljanja? To je stvar onoga čega što sam stekao u samom gradu, u, u, svom, u Zagrebu, ne. Dakle, vjerojatno sam ja odgajan u Mostaru na drugačiji način. Međutim, uz odgoj roditelja koji sam imao u Mostaru zapravo sebe kao čovjeka na ovaj način kakav ja sam stvorio sam u gradu, u Zagrebu, ne? tu sam stekao prave prijatelje, tu sam uspostavio pravu komunikaciju, tu sam uh, uh, razmišljao o samome sebi. Prije sam samo akumulirao energiju da negdje odem, a u Zagrebu sam stao i počeo razmišljati o samome sebi. I tu mi se sve događalo, onako sam. Tri puta uh, pokušaj na Akademiji dramske umjetnosti. Uporan čovjek ste. Što je dokaz da je upornost jako bitna stvar. Da. Dakle, pogotovo ako žudite i volite posao koji, kako je rekao, koji volite. Mislim, ono, to je privilegija svih onih koji rade posao koje vole. To i onda i nije posao zapravo. Bio sam dva puta u Beogradu. Spremao me Ante Vican, glumac mostarski za... Uh -huh. Zašto u Beogradu? Zato jer je u to vrijeme jedan beogradski Pedagog Bata Miladinović, on je vodio Radio Beograd i on je od družice Sokić, ne znam da li se sjećate te glumice Kako? Beograd. E, Pa do svih ovih mladih, on je vodio tu grupu na Radio Beograd, došao je u Mostar i odveo me u Beograd da, na prijemni ispit, misleći da, mm -hmm. da sam talentiran. Ne, ja u to vrijeme sam samo to volio, a nisam znao da li sam talentiran, jer to nisam imao osviješten u tom trenutku do kraja. I velim, dva puta sam bio u žem izboru u Beogradu i treći put kad sam išao u Zagreb, ta isti Bata Miladinović koji je pokojni, je nazvao Zagrebačku akademiju i zamolio ih da me prime na prijemni ispit. A ja sam se u Zagrebu sudio doći, zato jer sam tu znao neke prijatelje iz Pika, Zagrebačkog kazališta mladi koje je vodila Zvijezda na Ladika. I oni su bili prije toga neposredno u Mostaru. I preko te veze imao sam jednog prijatelja, mog današnjeg kolegu Ljubu Zečevića, koji me primio. Kod njega sam spavao na poljskom ležaju i tako dakle smo zajedno išli na akademiju. Oba dvojica smo bili primljeni i tako sam. Čekajte, vi ste preko veze primljeni? Ne, kako vi ste preko veze? <laughs> pa mislim kad je neko urgirao za vas. A nije urgirao. A ne? A, on je pri, od, za, Zašto je on urgirao? On je urgirao zato jer su prijemni ispiti bili gotovi. Aha. Dakle, aha. ja sam došao posljednji, zadnji zapravo, jer, jer su ispiti već bili gotovi. On je zamolio i da poslušaju mene, evo još. Kada se ovdje se sad spomenuli, ta, tu su nekakvu strast mladenačku kada ste se probijali u tim glumačkim vodama, danas konstatirate da je to drukčije i Da vam se čini da, da ljudi nakon premijera predstava ne žive više s kazalištem kao što su nekad. To sam pročitao u nekom intervju. Je to točno? Da, da li je to odraz? Ili, e, ili je to možda odraz godina čovjeka da, se, da, da je nekad, ne znam, da uvijek se pitam je li to stvar generacijska, ali zapravo ja sam imao sreće da sam došao u Zagreb u jednom jako povoljnom trenutku za sve mlade koji su htjeli napraviti nešto u tome gradu. Imao sam sreću da sam radio, a i profesori su mi bili velika umjetnička imena i osobnosti. Sad da ne nabrajam, ono doživio sam i Klajića, i Marinkovića, i Batušića, i Pavletića, i Lonzu, i Crnkovića, i Hajdarhođića, glumio sam, odnosno uspio sam glumiti sa Zvonimirom Rogozom. Dakle, davno je to bilo. Upoznao sam velika glumačka imena u tom Hrvatskom narodnom kazalištu. Poznao sam ljude koji su me na neki način mazili i pratili. Svi smo bili nekako, čini mi se, solidarni, bez obzira i neko vrijeme pravih prijateljstava, kvalitetnih druženja u onom prostoru ispred HNK, da ne kažem Kavkaza iz Večke. Uh -huh. I dan danas su na neki način obilježili moj život, vjerojatno kao i živote svih ostalih koji su u to vrijeme bili tada tamo. Da, mislim, konstatirate, mislim da je to intervju u novom listu bio, da su danas ljudi apatični, depresivni, ne uvezi pa ove jesu, korone. Jesu, to je... jesu, nažalost, jesu. Je? Ma da, jesu, mislim, ono, mislim, kako bih rekao, mi moramo biti treći na svijetu ili drugi na svijetu u nogometu da stavimo osmijeh na lice. I, nažalost, to je ono što me zbunjuje isto. Volite te... Kolektivne izraze, kao individualac, kolektivne izraze, emocije, to vam je... Ne, ja, mislim, ja jesam individualac. Ja u kolektivnost, kako bih rekao, ne mogu baš previše vjerovati. Pogotovo, recimo, kolektivni duh. To je nešto što, što je jako na granici licemjernoga. Mm -hmm. Dakle, uvijek individualnost je ono što poštujem. Pa, sku, kako bih rekao, skup tih individualnosti po meni čini čovječanstvo mm -hmm. na neki način. Da, imate, imate jednu lijepu rečenicu, kaže, da, danas mi je lijepo upoznati nekoga tko nije takav, tko nije apatičan. Pa primijetite sami, kad da. prolazite ulicom kad vas netko pozdravi s osmijehom, začudite se. Da. Dakle, možda ste se vi sreli već jučer, ali uh, ugodno vam je kad vas netko pozdravi sa osmijehom, ne? U, u mom poslu imamo privilegiju, dakle, mene ne pozdrave možda ni kao despota, pozdrave me kao Tomaševića, pozdrave me da. kao ne znam koga, ne? Pa ja ispod tog osmjeha čitam i komentar i meni je drago zapravo to primijetiti. Da, danas su vam osmjesi rezervirani za društvene mreže, odnosno potvrde i, i, i negacije kroz onaj like i dislike. Kako Tako se vi snalazite u tom svijetu? Pa to sve... Novi ste. da, novi sam i sam se služim tim, a zapravo to govori o, o bezvređivanju samog smisla riječi na neki način. Dakle, moja pobuna u, na rubu pameti, moja privatna pobuna je zapravo bila, osim pokvarenog moralnog društva i ljudske gluposti, moja... Moja pobuna se svodila i protiv sve većeg zanemarivanja smisla riječi. Mislim, to zanemarivanje riječi kao riječi događa se nažalost i u medijima i, u, i, mm -hmm. kako, i Kako gledate na medije? Kako se mediji snalaze u, u svemu konzumirate li medije kao što to danas prosječni čitatelji radi provodite li ne znam dva ili tri sata čitajući portale ili. Pa s obzirom na situaciju koju jesmo, naravno da Dobro. provodimo e, da, Dobro. ali mediji imaju važnu ulogu. Mm -hmm. mediji mogu djelovati jače nego politika dakle mediji moraju shvatiti da je, da je njihova odgovornost ogromna kako bi rekao da, da oni zapravo direktno utječu na, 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 na javno mnijenje ovaj, građanstva odnosno ljudi da. i uloga medija je puno važnija kako bi rekao puno odgovornija nego možda što neki iz medija to misle mm -hmm. dakle s te strane treba preuzeti odgovornost bitne laži i nebitne istine su ono što dominira medijima. Rekam a to šta, šta su to bitne laži i nebitne istine? Pa bitne laži zapravo da ljudi vole, kako bi rekao, o nekome koga želi, žele vidjeti na koljenima nekog velikog, recimo, Dobro. radije će o njemu pročitati laž da je on na koljenima nego neku istinu koja bi ga mogla čak i dignuti. Dakle, nažalost, laž je ono, po meni, što više prodaje jer smo, nažalost, negdje poremetili osjećaj za dobar ukus u nama samima. A zašto smo ga poremetili? Po meni je to stvar morala. Po meni je stvar, kako bi rekao, i stvar pameti na neki način. Jer negdje je moral ljudske osobnosti sam po sebi stagnirao unutar globalnog života kojeg živi. Apropo toga i, i odnosa medija, odnosno odnosa publike prema, prema tome što vi kažete, prema ljudima koje žele vidjeti unižene, ovdje spomenuti Tarik Filipović, pa nema tome, ja mislim, jedno dvije godine, dao intervju kako ide turistički u Kanadu. I sad naslov je bio idem u Kanadu. A, od toga je bilo 61 komentar ispod teksta, a od 61 komentara ispod teksta 60 je bilo negativnih. Odi, ne vraćaj se više, dosadio si svima, da ne kažem oni da. komentari koji su nacionalistički itd. To je takozvana demokracija. Ja ne vjerujem u svaku demokraciju. Dakle, demokracija je stupanj civilizacije. Dakle, od stupnja civilizacije ovisi i stupanj demokracije. S povećanjem stupnja civilizacije smanjuje se stupanj ljudske inteligencije. Dakle, to su... Lako je biti hrabar kad si anoniman. Samo klikneš. Mislim, o tome govori i sam tekst Tene Štivićić predstavlja u kojoj igram. Ali, kako je rekao, na taj način smo svi zaštićeni i onda možemo govoriti što god hoćemo. Ali ako ti svojim bićem, svojom pojavom, svojim imenom stojiš iza riječ, onda je to sasvim druga vrsta i odgovornosti i demokracije. I slobode. I slobode, smo nešto, smo nešto pričali o slobodi. Jer ovo nije sloboda. Ovo je moralni kukavičluk, zapravo na ne neki način po meni. I zapravo protiv moralnog kuka, kukavičluka se i bori moje lice u narubu pameti. Uh na rubu pameti se glavni junak a, bori dakle pobuna je to svojevrsna međutim ovaj, on, on želi a, na neki način razbiti te okove svog vlastitog konformizma a, znači li to recimo da bi umjetnosti da, da glumci ne bi samo kroz glumu trebali progovarati o društvenom stanju nego biti i angažirani imamo, imamo i kod nas u hrvatskoj a recimo mnogo više u regiji glumaca koji su iskoračili a, iz tog svog da tako kažem a, dominantnog a, dominantne košulje glumačke i bave se nekim društvenim angažmanom koji je politički ili ovakav ili onakav. Mislite li da je to dobro? Pa ne, ne osuđujem to, ali ja to pretpostavljam da je to neka kompenzacija za nešto što žele vjerojatno kreativno postići na samoj sceni ili na filmu ili na pozornici. Mislim svatko ima pravo na svoje mišljenje i sve to čini na neki način naš kulturni prostor i to je za mene jedno bogatstvo a ne razlog za osudu. Nikad se sami recimo niste poželjeli angažirati kao Vili ajde sad. Ne, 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 ne. Ali je osuđujete. Willy pa Matova? ja su upravo ne. Ja sam upravo u ovome zato da se ne moram baviti trivijalnim stvarima. Mislim, trivijalnim stvarima, prizemnim stvarima, stvarima koje me mogu intelektualno, mene, ili emotivno osakatiti. Dakle, ja želim... Te stvari meni ranjavaju moju dušu. Neke, nekim, neke, nekima je duša nahranjena zbog toga, ali meni to dušu ranjava. Zna, znam, ali što to znači da je politika onda posao koji te ranjava? Pa mene bi ranjavalo. Ja mislim da sigurno danas bavi se politikom, što veli krleža to je, to je krampampula, zapravo ono i tu je jako teško kontrolirati da čovjek ne izgubi ovaj ne izgubi živce. An je li to neki put prema apatiji? Ako tako? Razmišljam. ovo odustajanje mislite. Da. Pa ne mislim. Ja se na isti način možda još intenzivnije posvećujem nekim drugim stvarima. Dakle, neko se mora baviti i kulturom u ovoj državi. A to je ono ne. što će ostati. Neće ostati ovi političari, kako bih rekao, imena političara. Neće ostati. Ali glum, neki glumci će ostati. Kako bih rekao, ostati će 50, 100 godina. Ostaće će i 200. Ja nikad nisam gledao ni Šubića, ni Dujšina, ni Strocija, ali ja znam o njima sve i kako bih rekao, prenosim to znanje i na svoju djecu. i Mislim, meni je to... a ne znam koji u ono vrijeme vodio krv... Mislim, razumijete? I neke stvari, kako bih rekao, nezaziranja prema tradiciji, uglavnom se svode nezaziranje prema kulturnoj tradiciji. Politika je nešto, kako bih rekao, ja sam talentiraniji u glumi nego u politici. A volio bi da su naši političari talentiraniji nego što jesu. Zaboravio sam vas pitati, ali evo to za kraj možete reći. Zašto ste se odlučili za glumu i kakva je uloga izvisnog svećenika u svemu tome? dobro to se tiče nekih samih mojih početaka ja. osvještavanja te moje želje da budem glumac ono na, na, na vjeronauku zapravo promatrajući tog svećenika na oltaru ono, osjetio sam neku dobru vibraciju od, odnosno vibraciju koju je prenosio na nas djecu i na sve ljude koji su tamo bili pa mi se to učinilo zašto tako može kako tako, ono da to lijepo djelovanje na nas ljude kojem se činilo poslije kojeg mi se činilo da smo plemeniti nekako, sami sebi ljepši, bolji, dobri. Ovaj, to sam usporedio sa situacijom glumca na pozornici. Dakle, u tom trenutku sam počeo razmišljati o glumcu, odnosno sebi kao glumcu. I ja se sjećam baš, taj svećenik me je pitao što ćeš jednog dana ti postati. A pitao me upravo zato što sam recimo u ono vrijeme dobro molio, pamtio sam dobro sve te molite kao što i dan danas dobro pamtim sve te tekstove da ne kažem više stanja i misaone tokove što ću biti ja sam rekao očekujući odnosno on je iščekivao odgovor kojeg sam mu ja dao Biću ću svećenik ne A zapravo u tom trenutku sam pomislio imao sam osam godina da budem glumac jer biti glumac za mene u tom trenutku značilo biti sve Dakle, sva zanimanja, sve vrste zanimanja. Ali preko toga svećenika na oltaru i glumca na pozornici, ja i dan danas svačam taj posao na neki način religiozno, posvećeno. Dakle, to nije ni posao, nego je poziv. Na pozornici vi ne možete raditi baš svašta. I dan danas ne volim, ne volim psovati na pozornici, ne volim pušiti cigaretu na pozornici. Pa to mi je bio problem i kod Ludviga Tomaševića. Dakle, nastojao sam te psovke da ne budu vulgarne, nego da budu simpatične, da, ih um, da im umanjim onu vulgarnost, bez obzira što su te psovke bile strašne. A, a, a kad recimo, a nisu to vulgarnosti, ali za Ta. kraj emisije će nam poslužiti, kad to koristi Anja Šovagović, koja kaže a, je li bolje biti usran glumac ili, ili ne biti nikakav glumac, a, ona a to govori u kontekstu je li bolje odbijati uloge ili ne. Je li bolje biti usran glumac ili nikakav glumac? Pa uvijek je bitno, bez obzira koji posao radiš, da ne ideš malen ispod zvijezda. Dakle, svaki posao raditi dostojanstveno na svoj način. Vi ne možete svakome objasniti što je dostojanstvo bavljenja vašim poslom, ali možete sugerirati nekim svojim postupkom. Dakle, ja sam isto bio u situaciji da sam odbio razno razne uloge, jer jednostavno nisam nalazio u sebi umjetničkog opravdanja da ih radim. Jednostavno uvijek sam se intuitivno orijentirao na svoj želudac. Ono što je, kao što svaki političar mora imati želudac za to što radi, tako ja imam želudac da mi kaže da ili ne. Mislim, malo je stvari bilo koje sam odbio, ali recimo moje tijelo se opire, ne možete vi protiv svoga tijela. Dakle, tijelo je onaj neki signal koji vam govori zapravo i što ćete danas pojesti i što želite pojesti i što trebate odigrati a zapravo biti glumac je jako teško i lako zanimanje sve uvisi na koji način ga svačate. Može biti ono naj, najlakše i najteže. Birali zajamanje. biste ga opet ili biste bili svećenik? Pa birao bi ga opet. Zato jer mi je najlakše biti glumac. Zapravo, meni, bi, meni je najlakše glumac. Jako znam masu ljudi koji... Jer, zašto? Zato jer sam ostvario sve ono što sam želio ostvariti. Ne mogu reći sad da smo ja stremljena bila neka velika, ali sve ono što sam, što je Marlon Brando doživljavao igrajući Stanley Kovarskog, to sam ja isto na isti način doživljavao u režiji Stevena Kenta u Hankau.. Hvala vam lijepo. Hvala vam. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u ovih 55 minuta. Vidimo se na istom mjestu u isto vrijeme sljedeći tijan.